Dobrodošli u novi video na Alternativa HR kanalu. U ovom videu pričat ćemo o glavobolji, te koji su alternativne metode liječenja. Za početak, stisnite like, pretplatite se na kanal. Pa, krenimo! Glavobolja je jako učestala bolest, a nastaje iz mnogo razloga. U mnogim slučajevima pravi uzrok glavobolje nije poznat. Ipak, poznato je da su najčešći uzroci pojave glavobolje premor, neispavanost, loše držanje tijela i vrata, stres, dugotrajna izloženost vjetru, propuh, problemi sa vidom, trovanje štetnim materijama, visok krvni tlak i drugo. Glavobolja je toliko česta pojava da je gotovo sasvim sigurno da je svaka osoba barem jednom u svom životu osjetila ovaj neprijatan bol. Jaka glavobolja, a pogotovo migrena, može prouzrokovati mučninu i još neke druge simptome. Prirodni lijekovi su neškodljivi, za razliku od farmaceutskih, kemijskih proizvoda protiv bolova. To je razlog zbog kojeg ćemo vam predstaviti neke prirodne i jako efikasne lijekove za liječenje glavobolje. Za početak, evo jedan jako star recept za liječenje glavobolje. Presjecite krumpir na pola i njime trljajte predio oko sljepučnica i čelo. Kada se krumpir osuši, glavobolja bi trebala da prestane. Protiv glavobolje je dobar i oblog od listova kupusa. Oblog od kupusa u mnogim slučajevima može efikasno otkloniti glavobolju. Za ovu vrstu liječenja potrebno je prethodno malo izgnječiti jedan veći svježi list kupusa, kako bi malo pustio tečnosti, pa ga tako nasloniti na čelo i držati kao oblog. Ova vrsta obloga bogata je ionima kalija, što mu daje mogućnost da normalizira tonas krvnih žila. Ukoliko vam dva spomenuta prirodna lijeka ne pomognu ukloniti glavobolju, onda vam preporučujemo da izgnječite nekoliko češanja bijelog luka, te dobivenu smjesu stavite na maramicu i držite na čelu i sljepučnicama, tako da bijeli luk bude prislonjen direktno na kožu. Obično je potrebno tek 15 minuta da bijeli luk otkloni glavobolju. Čaj od kantariona također može biti jako efikasan prirodni lijek protiv glavobolje, posebno van koja je izazvana stresom, pretjeranom brigom i uopće lošim raspoloženjem. Da bi se liječili kantarionom, uzmite jednu žličicu kantariona i prelijte ga sa jednom šalicom ključale vode. Nakon 10 minuta procijedite dobiveni čaj i pijte ga lagano u gutlijajima tijekom dana. Ovaj čaj će osim glavobolje otkloniti i loše raspoloženje. Pored kantarionovog čaja, za liječenje glavobolje dobar je i čaj od ružmarina i crni čaj. Pripremaju se na isti način kao i čaj od kantariona, ali ih je dobro popiti odmah, dok su topli. Kava i limun kao prirodni lijek protiv glavobolje. U posljednje vrijeme protiv glavobolje upotrebljava se i šalica crne kave u kojoj se iscijedi jedan limun. Za kraj, ono što je obavezan duo u alternativnoj medicini. Džumbir i limun ne mogu da ne valjaju. Čaj od džumbira u koji se dodaje sok od pola limuna ublažava karakteristične simptome migrene, a to su glavobolja i mučnina. Džumbir svakako trebate koristiti za opće zdravlje organizma. Vjerovali ili ne, nekada i obična voda može otkloniti bolove u glavi. Naime, osobe koje tijekom dana unose vrlo malo tekućine, mogu uslijed dehidracije osjećati glavobolju. Tada je dovoljno tijekom dana popiti 1,5 l vode, nadoknaditi nedostatak tekućine u organizmu i problem će nestati. Pijte vodu u odgovarajućim količinama, dehidraciju je teško uočiti, a može znatno narušiti zdravlje vašeg organizma. Nadam se da su vam ovi savjeti pomogli da se riješite glavobolje. Za još alternativnih metoda liječenja posjetite portal Alternativa HR. Za još ovakvih videa pozivamo vas da stisnete like i pretplatite se na kanal. Hvala vam na pažnji.